Nedostatak učenika u srednjim školama u Hercegovačko-neretvanskoj županiji nastao je prije svega zbog devetogodišnjeg osnovnog obrazovanja. Ovaj program nije se primjenjivao jednako u svim općinama, zbog čega je u Mostaru ove godine u srednjim školama nastao veliki problem. U hrvatskom jeziku imamo manji broj djece i tako da je manjak skoro pola generacije manji u odnosu na prošlu godinu. Još uvijek ne znamo tačan broj, zato što imamo još treći upisni rok koji je u osmom mjesecu. Nakon toga ćemo kompletirati sve podatke i onda ćemo tek moći reći kakve će biti organizacione šeme i u odnosu na te organizacione šeme će se napraviti potrebe škola za nastavnicima, odnosno koliko će nastavnika ostati bez norme, djelomično bez norme i u tom pravcu ćemo mi dalje zajednički rad. Želimo da u ovakvoj situaciji kakva jeste, gdje nam se smanjuje broj učenika, da ponudimo ono što je najoptimalnije, da roditelji i učenici upišu školu koju žele, da dožive to zadovoljstvo, a s druge strane da pokušamo sačuvati škole i radna mjesta i da naši učenici ostaju i zajedno sa svojim obiteljima u Bosni i Hercegovini, da ne dolazimo u situaciju kao što je ove godine, da se iz osnovnih škola po nastavnom planu i programu na hrvatskom jeziku dolazi u srednje škole 247 učenika, što ćete priznati je jako porazno. Ovo će vjerojatno biti početak izrade strategije obrazovnog sistema koje će uključivati prije svega izradu nastavnih planova i programa i dosljedno provođenje tih nastavnih planova i programa. Nastavne planove i programe, dakle, treba uskladiti naravno sa potrebama u ovom društvu. Osim reforme devetogodišnjeg osnovnog obrazovanja, razlog manjka učenika u srednjim školama je svakako i odlazak obitelji iz Bosne i Hercegovine. Kako bi se utjecalo na taj problem, vlada HNŽ-a nastoji ponuditi bolje uvjete u obrazovanju. Osnovno i srednje obrazovanje na godišnjoj razini košta vladu 65 milijuna maraka. To su značajni novci koje ova vlada izdvaja. S druge strane, u 20 mjeseci izdvojili smo više od 10 milijuna maraka za utopljavanje obnovu školskih objekata, škola, dvorana i drugih sadržaja. Prošle godine smo preuzeli na sebe prijevoz učenika od općina u osnovnim školama, što je na godišnjoj razini 3 milijuna. Riješili smo prošle godine tehnološki višak, mrežu škola i 130 naših prosvjetnih radnika u osnovnim i srednjim školama koji su po 5, 6 i možda i 10 godina negdje radili na određeno, na neodređeno. Do kraja mandata ove vlade trebala bi se donijeti strategija i reforma srednjeg obrazovanja koje su ključne za rješavanje nastalih problema.